Evo nas opet imamo jedno danas jedno lijepo slavlje, jeli? Vidite ovdje uz ove svijeće ćemo da slavimo, evo ove svijeće. Sve ovdje čukovi su znači pravi ovaj ozi ambijent, ovaj, baloni, sve ostalo. Kako vidite raja se skuplja, a povod svega toga znači jučerašnji Harisov rođeni dan. Ova, evo vidite Haris je tamo u svom elementu, jeli? Evo ga, znači prijatelji, familija, porodica i sve ostalo. Ovaj. Pa dragi Harse, čestitamo ti rođendan. Hvala. Eto to ovo za sve Drvećane i svu raju. Nema veze mi izbako. Ajde dobro, poslije što ja snim to obučeno s karakterom, kravatom i ovo. A ovo je samo za one naše. Eto, šta kažeš Kenani? 33, dobro, 33. Eto kako vidite, mi smo u jednom pravom ozi ambijentu. Mislim, piće se hladi, to ću poslije pokazati, prikazati. Sve smo pokazali to prošli puta. Je, ovo je naš prijatelj iz Njemačke. Bos, ovo je Harisov bos. Wie geht's heute? Ganz gut. Ganz gut, znači to je naš prijatelj, on je ovaj iz Njemačke ozi. Ozi, Deutsche Ozi, Deutsche Ozi, Deutsche Ozi, Deutsche Ozi, eto toliko. Eto, hajde, kasnije ćemo kad se obučemo i presvučemo, dobro.